Advent u Crikvenici nudi raznolik program za sve posjetitelje. Prvi glazbeni nastup Adventa u Crikvenici bio je koncert Žaka Houdeka. Upravo su njega građani Crikvenice izabrali kao izvođača kojeg žele slušati na ovogodišnjem adventu. Anketa je provedena na Facebooku. Kakva velika čast, baš sam sretan, evo, dugo, dugo već nemaš ono priliku zapravo se družiti sa ljudima kroz glazbu. Ove dvije godine smo ono više doma, otuđili smo se, ovo je prilika da se na vašem lijepom adventu malo zbližimo, podružimo ko ljudi. Baš sam sretan što sam tu. U Crikvenicu, dodaje glazbenik, uvijek rado dolazi. Bio sam ovdje nekoliko puta, sjećam se jednog fantastičnog koncerta, dva su zapravo bila sa bendom, ali jednog prije nekoliko godina u ljetno vrijeme, mislim da je 8. mjesec, Vaš dan grada, jel tako? Fantastično tu na rivi. A evo, danas ćemo se malo grijati uz kuhano vino i uz malo akustičniji program, ali mislim da će biti jako lijepo, onako, za srce i dušu. Za kraj, Žak Houdek iskoristio je priliku da svim građanima poželi dobre želje povodom blagdana. Znate šta, ako smo nešto znali, sada znamo da ne znamo ništa, jel da, nakon ove dvije godine pandemije, ali vjerujem da smo naučili da je doista najvažnije zdravlje i zato svima želimo od srca da budu zdravi, da imamo svi skupa neki mir u srcu, da budemo bolji ljudi, da možda iz ovog ružnog iskustva izađemo kao bolji ljudi. Evo, to nam želim u 2022. Nepobjediva ljubav sa dva lica, ti nisi tu, a svaka tvoja sitnica podsjeća na osmijeh rozplaća. Crikvenica je odjenula pravo blagdansko ruho. Cijeli grad ukrašen je božićnim lampicama i raznim dekoracijama. Za adventsko uređenje zaslužno je puno složnih ruku. Na popisu zaslužnih su djelatnici društva Eko Murvica, članovi udruge umirovljenika Sunce, djelatnici grada Crikvenice, mjesni odbor Selce, cvjećarna Bubamara, te već uhodani tandem Petra Brajković i Marta Kuna. Ove godine smo još više pažnje posvetili uređenju našeg grada. 2019. godine smo napravili jedan zaokret u programu Adventa. Stavili smo ga na 3 lokacije i uistinu je bilo posebno. Prošle godine, evo, nažalost, koronavirus nas je zaustavio tako da nismo mogli održati svoj Advent, ali zato smo, evo, uložili dodatne snage i ideje, skupili na jednu hrpu i stvarno grad ove godine izgleda još ljepše nego svih prethodnih godina. Ukrašen grad prati ugostiteljska ponuda adventskih štandova. Tu na našem adventu imamo crno kuhano vino, klasika, bijelo kuhano vino, kuhani džin. Imamo vam interesantne rakije, preko 40 vrsta rakija. Tako da slobodno dođete, probat ćete sve žive rakije koje postoje tu kod nas u ovoj destinaciji. Onda imamo vam prekrasne kobasice istarske,
sa tartufima i bez tartufa. Na Preradovićevoj ulici se nalaze kućice sa ugostiteljskom ponudom. Osim toga, ovdje će se održavati sav glazbeni program. Osim ovih kućica, jedna kućica sa ugostiteljskom ponudom je i na trgu Stjepana Radića. Ovdje možete kušati rakije, nalazi se rakijarnica našeg hotelskog poduzeća Jadran, koji se mogu pohvaliti sa 101 rakijom iz cijele Hrvatske. Domaće fritule, kobasice, sve fine tople napitke, zimske, naravno, tu je gin tonik, kuhana, vina, bijela, crna, čaj, evo, zaista ponuda je jako, jako velika. Sve je dodatno upotpunjeno bogatim programom. Vikend koji dolazi, ovaj tjedan zapravo mogu početi sa ponedjeljkom, s obzirom da je svaki ponedjeljak adventska vinska škola, koja ima još jedan termin sljedeći ponedjeljak, i utorak završava podjelom diploma. U srijedu se održava plesna škola Baelio Bašan, koja ima još 3 termina, i evo, nadolazeći vikend, petak, nastupaju bosutski bečari i održava se u subotu božićni sajam osnovne škole Zvonka Cara i centra Izvor Selce ovdje u Adventskom parku, te je na večer u večernjem terminu također u 20 sati planiran nastup grupe Vatra. Nedjelju u ovoj dječjoj oazi, da tako kažem, će se prikazivati božićni dječji crtani film Božićni vilenjaci. Veselo će biti i za Badnjak. Zadnji božićni vikend, odnosno Badnjak, s obzirom da nam Božić ove godine pada na subotu i nedjelja je također Sveti Stjepan, nismo stavljali nikakav program, s obzirom da je to prije svega obiteljski blagdan, tako da evo, provedimo ga sa svojim najbližima. A na Badnjak imamo u svim našim mjestima podjelu ribica uz naravno glazbene sastave, te na večer jedan jazz kvartet, znači za nekakav baš lijepi božićni ugođaj. I na kraju cijelog našeg programa naš doček stare. Evo, volimo reći da dok svi praćaju, odnosno dočekuju tu novu godinu, mi volimo dočekati staru godinu. Tako da ove godine imamo bogat program koji počinje u 6 sati popodne puštanjem dobrih balona, veselih, šarenih želja. Nakon toga Trio Marinero, znači ovdje naša lokalna grupa, te za kraj jedna prava glazbena poslastica Tonči Huljić i Madre Badeša. Tu je i klizalište Ledena morska bajka na trgu Stjepana Radića. Lijepo je, može se svatko doći klizat i puno se ljudi kliže. Ja uvijek dolazim često i jako volim klizat. Na radost zapravo svih posjetitelja, ne samo Crikvenice nego i šire, jer zbog cijene koja je veoma pristupačna od samo 15 kuna za sat klizanja, ukoliko nemate vlastite klizaljke, ukoliko imate, za vas je klizanje potpuno besplatno i veoma atraktivno. U prozirnom šatoru jedan dio staze je čak otvoren. Ove godine ponovno imamo i školu klizanja koja je također popunjena. Advent u Crikvenici uz domaće stanovništvo privlači turiste. Mi smo prije svega se vodili time da damo nešto svojim građanima. Situacija je takva kakva je. Nažalost, svima nam treba radost i veselja, dobrog raspoloženja, da prije svega oni uživaju u ovom adventu. I naravno naša bliža okolica, s obzirom da tako blizu nema nekog adventa osim Rijeke. Naravno, voljeli bi da i posjetitelji iz Rijeke i Zagreba dođu, s obzirom da imamo jako puno vikendica ovdje u Crikvenici, pa vjerujem da ćemo ipak biti i primamljivi i za nekakve ljude iz Zagreba, a možda i izvana. Za kraj su pozvali sve posjetitelje da dođu i provedu nezaboravne dane na adventu u Crikvenici.